U ovosedmičnom izdanju emisije Na selu na sjelu predstavljamo vam mirno sembersko mjesto Janju. U emisiji pogledajte. Kao što svima poznato, Atik džamija zajedno sa Džedid džamijom srušena 1993. godine i nakon povratka voljom stanovnika i povratnika Janje odlučili smo da vlastitim sredstvima obnovimo kako ovu, tako i Džedid džamiju. Nalazimo se upravo u krugu crkve Svetog proroka Ilije, čija je trenutno restauracija, znači kompletnog objekta od temelja do vrha crkve u toku. Naše kulturno društvo je osnovano u februaru 2005. Nastavlja tradiciju prijeratnog kulturno društva Bratstvo. Ovo je sunčani topionik, u ovome se topi vosak na suncu, znači to je najbolji, najčistiji vosak koji se topi. Ovo je već istopljeni vosak koji je šljaka ostala. Uzgajamo golube, domaću rasu golubova koja je prošle godine priznata, znači 6. autohtona rasa Bosne i Hercegovine pod nazivom Janjarski prevrtač. I love the colorful clothes you wear and the way the sunlight plays upon her hair. Sasvim slučajno smo zabilježili i odličan pogodak domaće momčadi. Evo ovdje došli ste kod nas u naš mali studio. Zovemo se Radio Glas Drine, studio Semberka Janja i mladi smo, tek 8 mjeseci postojimo. Dobrodošli u Janju. Janjo moja grudo rodna. Janja, pitomo mjesto u plodnoj Semberi. Blizina Drine je prednost koje su Janjarci itekako svjesni, pa bi u nekoj perspektivi turizam mogao biti značajan izvor prihoda. Međutim, ono po čemu se najviše izdvajaju je prehrambena industrija, poljoprivreda, stočarstvo i nepregledna plodna zemlja koja, zahvaljujući vrijednim rukama, rađa kao nigdje. Što se tiče nacionalne strukture, po popisu prije rata u Janji je živjelo 10.500 Bošnjaka te 297 pravoslavaca. Danas je taj odnos otprilike 70% Bošnjaka te 30% pravoslavaca i ostalih. Pored Kozarca, Janja je jedno od najvećih povratničkih mjesta u zemlji. Huso Šećkanović je predsjednik mjesne zajednice Janja, od kojeg doznajemo i podatak da se u infrastrukturu i kapitalne projekte ove godine ulaže 1 milion maraka. Ja sam Huso Šećkanović, predsjednik savjeta mjesne zajednice, jedne od najvećih povratničkih mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini, koja broji negdje do 13.000 stanovnika. Janja se bavi isključivo poljoprivrednom proizvodnjom i to je okosnica i mislim da će dalje biti okosnica daljeg razvoja ovog područja. Kako znate, prije ratna privreda ne funkcioniše, tako da ovaj dio stanovništva je pretežno orijentiran na proizvodnju povrća, voća, odnosno poljoprivrednu proizvodnju. U svom sastavu imamo sreću možda što jedino funkcioniše fabrika sušenog povrća, gdje tu zapošljava u punom kapacitetu, kad radi negdje cirka 140. Janjarci su inače kako izuzetno vrijedan svijet i
imamo poziciju da je iz dana u dan ova povratnička mjesna zajednica sve ljepša i veselija. Jedino mjesto koje je 10 godina nije se ništa ulagalo u njega, obzirom da nijedan građanin nije zamijenio svoju kuću, znajući oni koji su bili na ovim područjima da će se ovo stanovništvo vratiti, nije ni ulagati na taj dio. Mi imamo u zadnje vrijeme cirka 90% obnovljenih stambenih objekata i jedan dio objekata je obnovljen zahvaljujući donacijama, opštinskim donacijama, donacijama Republike Srpske, kantonalnim donacijama i donacijama Bosne i Hercegovine. Mi često imamo običaj da kažemo i u tom smislu se posebno zahvaljujemo i vama koji ste danas tu prisutni, da posle povratka 2000. godine da nas veoma malo i skoro nikako ne obilazi niko, tako da se često osjećamo da smo prepušteni sami sebi. Nadamo se da će se u skoro vrijeme, a do sad se nažalost to nije desilo, da oficijelne vlasti Bosne i Hercegovine i Republike Srpske nisu prepoznale ovu mjesnu zajednicu, da treba ulagati u agrar, odnosno poljoprivrednu proizvodnju koja bi morala biti žila kucavica ovog područja. Bez ulaganja u ovo područje i pomoći veoma je teško da će se ovaj dio povratnika i zadržati. Mi u zadnje vrijeme imamo sve više mladog stanovništva koje studira na strani, a najvjerovatnije neće imati mogućnost da se vrati obzirom da privreda ne funkcioniše, a drugi moment sve više imamo mladog stanovništva koje želi bolju egzistenciju i želi da napusti ovo područje.